dali ručne građana kuća, drveta, umirući stvari koje je vrijeme zaboravilo, ona to sve fino upija i onda, pa čak i ispravljeni kamen. Tako da je ona dosta hrabra bila kad je uzela podlogu pješka, a to je podlogi pješka dolazi do neke igre, dolazi do nekog čuda, nekog grada, pa kad imate kako je već je bude, pa imate tamo piramide, pa ono će biti riječ. Znači ono je već gore visoko, a dole boranje, ovo da se rutnjava pjes, pa to propada kroz prste. Kroz nje ništa ne propada kroz prste, nego naprosto ona to oslikava, daje jedan život, to su vrlo skromni, a teški materijali. Slično ovci koja je najjeftinija, a najteža za slikanje. Tako ona izabrala takvu vrstu materijala koja u elementu kao materijal jako puno govori, kako ona jako puno kreira. Pa možete naći, u njenim sadržajima možete naći nešto što vam je svakodnevnica, to vam je kora kruga prepečena. A kad vi gledate njenu sliku, onda uvijek mislite na tu pečenu koru kruga ili nešto drugo, ono što mi svakodnevno vidimo, pamtimo, pa uvijek kad uđete pred njenu sliku, ne budete gledati šta bi vi očekivali, kako vi to ubijate, kako vi to doživjeti nešto. Doživjeti tragove svoje prve nade, vidjeti tu sliku, vidjeti, naime, kao u jednoj fotelji odmoriti svoje oko kad nju gledate. To je nešto drugo. Tako kad gledam, ja ne mogu pričati jezikom nekakvog kričara, nekog povjesničara, ja mogu pričati kao čovjek koji radi sa materijalom. Tako da sam ja ostao zatečen mnogim stvarima, kako bi ja to vama rekao, kao neka vrsta krpija da se nešto počne. A najteži način slikanja je krenuti. A kad kreneš, onda tu nešto, da vidiš kako to ide, pa dobiješ nešto, pa ti je teško ići naprijed, pa staneš, jer da li stati ili ići naprijed, to je ona njena hrabrost da ona u svakom svom trtežu znala stati. Znala stati, ti trtežu da dat vam neku poruku, ne poruku, nego da vam ljubav, jedna je kreativnost, jedna je želje, kako to jeste ono što misli da to je, kako je to doživljeno. A sve što je doživljeno, to je ljubav, a tu se ne može baš puno pričati. Može samo doživiti, gledati ili, potom. Sad kad govorimo u jednom smislu, bi vam rekao da ovaj izbor je čast, velika čast, ovo je jedan pomak u Vinkovačkoj galeriji, kao što je bio Buzkov pomak, kao što je ona bila Babić, to ne Babić, ne Gabička. To su izložbe koje mlade generacije, mladi ljudi, kulturni ljudi doživljaju umjetnost sa svojom porukom, ne govoreći nikom ništa osim do svog oboljelog djela, koje ono jeste kao takvo. I prema tome, ja to tako počešćem, da Vinkovačka galerija ne može biti neka vrsta svratišta za sve i svašta, nego treba birati nešto što nam život iznjedri, ovako lijepo, nešto hrabro, nešto čim se mnogi prostori nekih drugih galerija ponosili. Već kad govorimo o njenom ambijent slikama, koje su radile na tvrdim materijalima, šta mislite kada se to vidjela, a evo jedna poduzetna kuća koja pravi pločice, vama to može biti smiješno, kreativne pločice kao primijenjena umjetnost za kupatila ili nekakve snažne, velike ambijentalne dvorane, za nekakve velike dvorane, za neka velike, to je jedna strašna ljepota nečega, jednako tako lijepo kao što vi kad radite u muzeju pa nešto kopate, a onda nađete nešto, a vidite kako je ta zemlja učinila svoje, kao onaj biš umjetnik i zemlja koja je tinjala ta zemlja, kiša i ne znam ja šta sve ne, kako je dala jedna lijep oblutak, kao što rijeka kad valja kamenje, onda vidite neki lijep oblutak. A je ono što priroda da, a ono što čovjek uči, a ono što čovjek dosanja pa uči pa napravi, to je lijepa, draga nam gospođa, i te kako lijepo uočila, vidjela i doživjela i prezentirala. Ja vam ne bih što je mogu reći.
Eto, ja pozdravljam i puno vam hvala.